Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Poštovani slušatelji Hrvatskog radija, govori vam Dubravko Škrlin-Hren, župnik župe Stupnik Lučko. Današnji blagdan preobraženja gospodnjega ili blagdan Božjega lica govori nam o stvarnosti preobraženja Isusa Krista. Evanđelist Luka izvještava nas da se to preobraženje očitovalo na licu i na odjeći. Izgled mu se lica izmijeni, a odjeća sjajem zablista. U Isusovu preobraženju na gori Taboru očitovao se temelj njegove osobnosti, a to je njegovo božansko sinovstvo. Ovo je sin moj izabranik, njega slušajte. Njegov izgled lica, njegova osobnost zasijala je ljepotom, budući da je očev sin. To znači da se čovjek koji je iz ljubavi i na sliku i priliku Božju stvoren može preobraziti u nešto uzvišeno i vječno. Na taj način Kristovo preobraženje poosobljuje svakoga od nas vjernika i pokazuje nam naše odredište, cilj i domovinu. U događaju Isusova preobraženja spominje se i blistava odjeća Isusa Krista. Nije slučajno da se preobraženje prvo očitovalo na licu, a potom se prenijelo i na odjeću. Mi, nažalost, često činimo obrnuto. Sjajem odjeće, onim izvanjskim sjajem, nastojimo postići preobraženje lica, preobrazbu naše nutrine. Tako je čovjekova blistava, svečano urešena odjeća, nerijetko samo nadomjestak za nutarnju prazninu i duhovnu paučinu. Isusovo nas preobraženje uči da prvo započinjemo s preobraženjem lica, s preobraženjem naše osobnosti. Samo tada i tako će naš cjelokupni vanjski čovjek blistati istinskom ljepotom. U Evanđelju nadalje čitamo da se preobraženje dogodilo na gori i u molitvi. Uziđe na goru da se pomoli. Budući da Isus često molio sam, možemo pretpostaviti da su se takva i slična preobraženja često događala i na drugim mjestima gdje je molio. To znači da je za Isusa molitva mjesto intenzivnog odnosa s Ocem. Samo takva molitva, molitva Isusa Krista u kojoj se događa izlazak, izlaženje iz sebe prema Bogu, može svakoga od nas voditi prema vlastitoj preobrazbi i vlastitom preobraženju. Za kršćanina molitva je uvijek novo i svježe definiranje vlastitoga lica, vlastite ideje osobe. Nije teško ne uvidjeti da današnji čovjek, a nažalost i današnji kršćanin, ne samo da pogrešno moli, nego je i zapostavio molitvu. Preobraziti sebe i drugoga želi se postići isključivo preko promjene izvanjskoga. Danas je stoga potrebno ponovno otkriti molitvu, Kristov način moljenja, kao prvi i temeljni korak za preobraženje čovjeka i svijeta.